Postoji li riječ koja opisuje prožimanje individualnog s univerzalnim, jedinstvo mikrokozmosa i makrokozmosa? Postoji. Ta riječ je joga. Svaki pojedinac je neograničen, ali možda nije svjestan sebe kao takvoga. Zato on prakticira jogu kako bi otkrio svoju istinsku, prvobitnu prirodu. Joga pomaže vjerniku da bude bolji vjernik, znanstveniku da bude bolji znanstvenik, sportašu da bude bolji sportaš. U stvari, čovjeku da bude bolji čovjek, da postane svjestan svoje božanske prirode. Jogom se razvijaju sposobnosti da se uspije u bilo kojem području života. Ona na izgled ne stiže iz našeg podneblja, no nije riječ o pokušaju da se na ledenom sjeveru uzgaja tropsko voće u staklenicima, jer osnovni principi su univerzalni. Biti jogi, to je moguće svugdje i uvijek, a pogotovo ovdje, na rubu znanosti. Dobar večer. Gospodina Vladu Poznoviju, mnogi znaju po tom imenu, ali i po imenu Svami Brahmađanananda, to jest kao majstora joge, a autor je i jedne pozamašne knjige koja se zove Biti jogi. Gospodin Željko Štajduhar također se usmjerio prema duhovnom razvoju, već dugo je transpersonalni psihoterapeut, a također ga poneko možda zna i po imenu Svami Vijnanamayananda. Dobar večer ili dobra noć. Eto, riječ je joga. Gospodine Poznoviju, za početak, što to uopće joga jest? Poistovjećujemo je sa svačim, uglavnom imamo nekakve vježbice u predodžbi, ali što joga u svojoj suštini jest i uopće što znači ta riječ, koje je njeno porijeklo? Sama riječ joga znači jedinstvo ili sprega i ovisno o kontekstu ona može imati različita značenja, odnosno konotacije. Na primjer, u astronomiji to može biti konjunkcija određenih nebeskih tijela. Korijen ili osnova riječi joge je juđ, što znači sjediniti ili združiti. Nas večeras zapravo zanima joga kao jedan sustav za postignuće jedinstva između naše duše i duše svemira. Drugim riječima, da prepoznamo da je naša individualna svjesnost neovisna od sveopće svijesti. Sami načini, metode, putevi da se to postigne se nazivaju jogom, znači misli se na sustav joge, ali isto tako se jogom naziva i postignuće samog cilja, samog jedinstva. Znači joga je i cilj i putevi do tog cilja. Nešto nedostaje. Zvučilo kao da još nešto ste htjeli reći. Ali možda nešto o vrstama, granama joge. Pa, možemo čuti, dakle, koje bi bile. Nema, nadam se, baš tako puno koliko ima imena. Ima je jako puno. Nekako, ali ja ne namjeravam sad nabrajati desetine i stotine različitih joga. Ako jogu zamislimo kao tortu, jel možemo je razrezati po slojevima ili na kriške ili na neke druge načine. Na taj način postoji joga nesebičnog djelovanja ili joga akcije, postoji joga ljubavi usmjerena, joga ljubavi usmjerene prema najvišem idealu, postoji joga kontrole uma, odnosno smirivanja uma putem meditativne sabranosti, postoji put za intelektualne tipove željne krajnje spoznaje, jel to je džnjana joga ili joga izravne spoznaje istine ili joga mudrosti. Također možemo jogu razdijeliti na stupnjeve, tako da bi prvi stupanj bio anava joga ili niža joga. I tu spadaju sve tehnike obuzdavanja osjetila i životodnavne energije. Njena krajnja svrha je buđenje evolutivne sile kroz tehnike, predanost i znanje. I ona postaje, kad se probudi ta evolutivna sila, niža joga postaje šakta joga ili joga moći. I to je joga uspostavljanja kontinuiranog uzlaznog strujenja
seksualne sile kroz centralni energetski meridian ili kanal prema mozgu, odnosno prema krunskom centru, jel, sa svrhom postignuća totalne slobode, totalne svijesti. Gospodine Štadovar, između toliko vrsta joga, ja sam inače mislio da je joga ono jedna, pa sad ostalo su finese, kad se svi prvi put susreli s time, kako se čovjek zapravo opredijeli, svaki čovjek ima neki broj, neku mjeru, nešto mu paše. Kako vi gledate tu podjelu vrsta joga, jel to na sličan način svi dijele? Pa naravno, mislim, svaki čovjek ima jednu predominantnu, ajmo reći, sklonost, jel? Naprimjer, kao što je već gospodin Poznovija govorio o vrstama joge, dakle joga predanog služenja, dakle to bi pandan u kršćanstvu bilo predano služenje, dakle štovanje Boga kroz molitve, dakle kroz jedan taj emotivni više pristup. Dakle, ljudi koji su više emotivni automatski će onda biti skloni dakle jogu, slijediti jogu koju zovemo bhakti yoga. Na sanskritu je to bhakti yoga. Dakle, oni su to više klasificirali. Dok recimo u kršćanstvu, kada gledamo, jer ja sam se dosta ovako, moram priznati da je to može biti neka moja misija, taj spoj kršćanstva i onog što nam dolazi sa istoka, makar i kršćanstvo dolazi sa istoka, ovoga, i u stvari u kršćanstvu postoje u stvari sve četiri vrste joge. Dakle, ovo što je gospodin Vlado govorio, ta joga predanog služenja, ona je uglavnom prisutna kod većine ljudi. Međutim, to su znači većina ljudi su emotivci? Pa recimo, većina ljudi su emotivni ljudi, međutim, ako je čovjek preemotivan, onda recimo malo je usporen taj razvoj u nekom duhovnom smislu, dok recimo postoje ljudi koji su više racionalni, mentalni tipovi, dakle imaju oštar intelekt. Dakle, to bi onda bilo recimo tađnjana joga koji je već spomenuo Vlado. To opet vidimo isto tako u kršćanstvu postoji i taj vid, dakle taj put, a to su recimo u samostanima, recimo Toma Akvinski je bio recimo jedan džnjani koji je dakle služio se jako svojim umom, mada je na kraju života, to možemo sad ovako reći kao recimo jednu zanimljivost, tomove i tomove knjiga je napisao. Zato se zove Toma Akvinski. Da, da. Ovoga, međutim, na kraju života je imao jedno iskustvo, jedno duhovno iskustvo, nakon koga je ustvrdio da sve to što je napisao da je obična slama. To ne znači da sad te knjige zbilja možemo proglasiti slamom, ali hoću reći da u stvari ključna stvar je iskustvo, dakle jedno direktno iskustvo. Sad kad govorimo o tome, onda možemo još reći recimo i tu rađa jogu, takozvanu kraljevsku jogu ili osmerostruki put, takozvani u 8 stupnjeva. Tako je u biti joga i opisana u leksikografskog zavoda iz 74. godine. Možda je sad promijenjena već definicija, ali uglavnom opisana je kao indijska tehnika meditacije koja kroz 8 metodičkih stupnjeva, dakle osobu dakle dovodi do promjena na psihičkim, njezinih psihičkih i fizičkih nekih predispozicija i funkcija u napretku, jel da, prema upravo ono što smo govorili, prema vraćanju sebi, dakle svom istinskom biću, a osoba koja poduzima taj put se naziva jogi. I recimo, ostala nam je još rekli smo bhakti, rađa, džnjana. Probao sam raditi popis, ali da, nisam uspio. Ma gledajte, postoji zaista puno tih joga, ali recimo možda je sad dobro i reći to da ljudi većinom kod nas pod jogom podrazumijevaju nešto zbog čega se zaista ono bagatelizira ta riječ joga, a to je hata joga takozvana, to je splet asana ili fizičkih vježbi i stezanja, i većinom kad spomenete riječ joga u širem našem društvu, jel, obično se pod jogom podrazumijeva to ili radiš jogu, onda se da li radiš te fizičke vježbe, a to je u biti jedan praktički preliminarni stupanj, uopće ga niti ne uvrštavamo one glavne stupnje joge, koji nas dakle priprema da idemo dalje. Pitali ste me za iskustvo. Dakle, po meni je glavna stvar u svemu tome direktno iskustvo. Postoje u kršćanskim krugovima, teološkim, naročito teološkim krugovima, dakle, jedan oportunizam, jedna
pa ne mogu reći da je to strah, da se radi o strahu, ali uglavnom postoje mnogi obrambeni mehanizmi koji priječe da joga kao takva zaživi, jer po meni ne postoji ispravno razumijevanje što joga znači. Recimo, postoje neke knjige kao što Joga i kršćanstvo, koje zaista na jedan po meni potpuno način, jednim potpunim nerazumijevanjem govore o tome. Zašto? Zato jer cilj joge je iskustvo. Ako ja pojedem, ako ja zagriznem jabuku, ja imam direktno iskustvo jabuke. Međutim, ako vi puno naučite o toj jabuci, mislim, koje u prednosti. Tom Akvinski je puno knjiga napisao, ali kad je dobio direktno iskustvo, onda mu je bilo jasno o čemu se radi. Dakle, mnoge knjige kršćanskih teologa, svaka čast nekolicini koji su imali to direktno iskustvo, u stvari ljude udaljavaju. Udaljavaju ih od nečega što bi im strahovito puno pomoglo upravo u njihovoj religiji. Dakle, u kršćanskoj religiji ja sebe smatram kršćaninom. Zaista se smatram kršćaninom po vjeroispovijesti. Međutim, joga mi je upravo pomogla da shvatim i razumijem ono o čemu je Isus govorio. Evo, kasnije ćemo se malo vratiti i na kršćanstvo i na povijest. Mogu još samo naglasiti da ovi različiti putevi joge, put djelovanja, put ljubavi, put meditativne sabranosti, put intelektualnog razlučivanja, to zapravo nisu odvojeni putevi, nego se isprepliču. Razlika je samo u tome da je na u jednoj grani ogranku joge naglasak, težište ili fokus više na jednoj stvari, a manje na ostalima. Znači, u svakoj ima svega, samo je pitanje postotka. Recimo, možemo i tako reći. Ponastavimo, inače opet neću ništa shvatiti. Dobro, sad kad smo pričali o ovim predođbama i predrasudama, eto, joge obično zamišljamo, barem ja, kao nekakve mršave i bose indice koje onda u malim prašnjavim indijskim mjestima čekaju hodočasnike. No, zaista ništa ne može biti pogrešnije od te predođbe. U osnovnom, predrasude su naši dobro znani stari neprijatelji. Zato ćemo sad posjetiti jednog jogija koji živi u gradu koji zovu centrom svijeta. To je New York. Nije bos, prašine tamo, nema ni traga. Uspješno je zamijenio smog. Zrinka Bertović. Rijetki će duhovna zvanja vezati uz dobru fizičku kondiciju. No koliko god to bilo daleko od pravila, istina je da bi naše fizičko tijelo trebalo biti u skladu s onim duhovnim. Tako je jedan od najvećih suvremenih duhovnih učitelja Sri Chin Moy uz meditaciju i molitvu u duhovnu praksu uveo i sport. Ali ne na način da pola sata na dan vježbamo fitness, već da damo od sebe i više nego što smo mislili da možemo. My philosophy is self-transcendence. Moja filozofija je samo nadmašivanje. Pokušavam ići iznad svojih sadašnjih granica i na taj način svaki čovjek može pronaći zadovoljstvo u samome sebi. In this way, each human being can derive joy from self-transcendence. We know our present capacities. Svi znamo svoje granice, ali ako se uzdignemo iznad njih, postići ćemo ogromno zadovoljstvo. Karakteristika njegove te filozofije samonadmašivanja jeste da se i kroz šport to jako i naročito vidi, tako da ste možete imati priliku vidjeti kako diže izvanredne težine, čak što više on sada ima 74 godine, ali on je izgleda svakom godinom sve snažniji, iako je stariji, njegova snaga je svakom godinom sve jača, a ne slabija. On tvrdi da je to unutar sviju nas i da on koristi samo moć svoje koncentracije i da bismo svi mi to mogli učiniti samo kad bismo se usudili pokušati, imali vjeru. I do not take any particular exercise. Ne vježbam nikakve posebne vježbe. Nemam poseban trening, već je to moja prirodna snaga. Natural strength. I take exercise for the physical fitness and vježbam samo fizičku izdržljivost i od uobičajenih vježbi dobivam snagu koja mi omogućava da podižem teške utege. I try to be of inspiration to mankind. Pokušavam inspirirati druge ljude. Dižem teške utege, a oni mogu učiniti nešto drugo. Svatko ima potencijal da učini nešto veliko i dobro za čovječanstvo. Tako ja dižem krave, svete životinje u Indiji, i pokušavam nekako inspirirati druge koji mogu učiniti nešto svoje, čime će inspirirati svijet.
jer je inspiracija izuzetno važna. Shri Chin Moy inspirira svoje mnogobrojne učenike, od kojih se neki osobito ističu u masi. Jedan zorni primjer jeste Ashrita Furman, koji je inače vlasnik dućana zdrave hrane u New Yorku. On je i vegan, ali evo sad baš ovaj petak je postavio svoj 100. Guinnessov rekord. Znači, trenutačno drži 31 Guinnessov rekord, jer se oni stalno obaraju. Ne samo onih samo obaraju, također drugih ljudi obaraju. Sve je stvar pomicanja granica, što mu njegov učitelj prikazuje ne samo iskazivanjem u sportu, već i doslovnim frcanjem kreativnog rada. Skladao je 12.000 pjesama na bengalskom, još 7.000 na engleskom i na još 50 na francuskom, 30 na latinskom, tako da sve ukupno je blizu 18.000 pjesama. On je drži koncerte tih svojih skladbi, tako da je do sada držao preko 700 koncerata i svi su besplatni. Osim koncerata, cijelo njegovo učenje, uključujući predavanja, radionice i vježbe, temelji se na misli kako bi duhovnost trebala biti pristupačna svima, pa je sve besplatno. Što je upravo i razlog njegove dostupnosti velikom broju ljudi, pa je jedan njegov centar otvoren i u Zagrebu. U svakom trenutku možemo ići iznad svojih granica koje smo sami sebi nametnuli, tako da recimo cilj koji danas za sebe postavimo i ostvarimo ga, sutra je tek početak. Novi početak je da bismo krenuli prema novom i višem cilju. I tako svakog dana mi zapravo sami sebi postavljamo više ciljeve. I to ne samo na vanjskom planu, nego također na unutarnjem planu. Moramo napomenuti, bez obzira što je ovako je nešto fantastično, nešto tako zorno što se prikazuje, ipak je temelj njegovog učenja, duhovnog učenja, je ljubav, privrženost i predaja Bogu. Vidjeli smo sada nekakva nadilaženja ograničenja fizičkog svijeta mišićnom snagom. Međutim, joga je kao ovako pojam se vrlo često povezuje sa jogima koji imaju različite moći, ako se ne varam, to se zove siddhi. Siddhi, što znači moć, savršenstvo ili postignuće. Ja, mi smo inače u tijekom godina u emisiji Na rubu znanosti imali prilike, imat ćemo još povremeno viđati neke od takvih događaja. To su nekakve rijetke fotografije ili snimke, levitacija, materializacija i sličnih stvari. Te snimke su naravno tu na zapadu uvijek sporne, neki tvrde da je to falsifikat jer se to ne može dogoditi, negdje drugi se smatraju normalnima. No, krenimo od postavke da nam ti ljudi ne lažu. Okay. Za početak pa bi bilo zapravo zanimljivo vidjeti kakav je uopće temelj svijeta i našeg djelovanja u njemu da takve stvari koje su nama neobične, na izgled nemoguće, zaista budu moguće. Kao prvo, mislim, to su čuda samo za obične ljude jer oni vide samo grube posljedice, a ne i suptilne uzroke. Jel, vidjeli smo sad prilog o Shri Chinmoyu. On je zapravo avatar ili očitovanje Boga i da hoće, mogao bi demonstrirati puno više nego što je pokazano u ovom prilogu. Što su znači siddhi i kako djeluju? Da. I kako rade? Evo, i vi ste dali neke primjere siddhija, znači neki su čisto, možemo reći, psihički, na primjer, jogi može znat bilo šta iz sadašnjosti ili prošlosti. Druga kategorija siddhija su moći, odnosno kontrola nad materijom. Na primjer, dematerializacija, materializacija, teleportacija, pretvaranje kamenja u kruh i slične stvari. Kaže se da je ključ za paranormalne takve moći neka vrsta koncentracije. Vrlo često se tu spominje i zurenje. Kako se ono zurenje zove? Trataka. Tako je. Da. Kako se ono veze između koncentracije, zurenja i toga da recimo konačno nakon stanovitog vremena ili godina možemo umaknuti plamen svijeći čašu? Da. Znači, kao prvo, početniku jogi se uči koncentraciji kroz fokusiranje pažnje na neke grublje stvari, znači koje može percipirati fizički. Naprimjer, on može meditirati na spontano disanje, može meditirati na unutrašnji zvuk, može uzeti neki vizualni objekt i prva stvar je da izabere u šta će
u ovom slučaju zuriti. Znači, na šta će se koncentrirati, to bi moglo biti, na primjer, vrh nosa, mogla bi biti neka slika nekog sveca ili jogija ili božanstva ili neki kip, nešto što mu se sviđa, nešto što ga inspirira, tako da mu pogled bude nadahnut ljubavlju, ili nešto što on jednostavno poštuje. Može biti nešto neutralno, na primjer crna točka na bijelom papiru. Ovi znanstveni tipovi vole, recimo, zuritu centar između obrva. A kako? Moglo bi se u plamen svijeće, recimo da izaberemo plamen svijeće. I sad, znači, sjednem u položaj za meditaciju, fokusiram plamen svijeće, koji naravno ne smije biti propuh, ne smije treperit, mora biti miran. Fokusiram plamen svijeće, tijelo mi je opušteno i nepomično. Što se dublje koncentriram, to više zaboravljam na fizičku okolinu i na fizičko tijelo. Dalje, zbog intenzivnog toka energije kroz oči, oči počinju suzit, počinju peć, dolazi i do mentalnog pročišćavanja, pa se javljaju različite halucinacije, zamućuje se slika u vidnom polju. I u svakom slučaju, znači, jogi prolazi kroz određene krize. Puno stvari svjesno i podsvjesno nastoji da mu odvuče pažnju, a on mora ignorirati ili zanemariti i svoju okolinu i fizičko tijelo, komplet sve što nije objekt u koji on zuri. Da bi on djelovao na taj objekt, on zapravo njega mora na neki način napraviti dijelom uma ili okay. O čemu se radi? Znači, zašto, recimo, mi sad ne možemo pomisliti da je ovaj stol na, recimo, tamo 10 metara nekom drugom mjestu i da se on odmah premjesti? E, baš me to uvijek zanimljava. U čemu je problem? Pa problem je u tome što u svijetu mašte mi možemo sve zbog toga što imamo, mi smo praktično... Gospodari sličice u našoj glavi. Upravo tako. A ovdje u fizičkom svijetu mi doživljavamo taj fizički univerzum posredno, znači preko osjetila. Postoji puno toga između mene i tog stola. Znači, postoji, kako bi se reklo, barijera ili zavjesa fizičke percepcije, sviđanja i nesviđanja, mentalnih stavova. I ja nemam neposrednu kontrolu nad njim. Ako uzmem onaj primjer sa plamenom svijeće, nakon nekog vremena jake koncentracije, zapravo kad jogi isprazni iz svoje svijesti sve osim tog plamena, jel, taj plamen, jel, postaje, tako reći, njegova misao. Jedna od sličica onih. Upravo tako. I on sa tim plamenom, on ga percipira, budući da ga percipira bez posredstva osjetilne percepcije, sviđanja i nesviđanja, znači emocija ili bilo kakvog umovanja, znači bez ikakvog procesa, jel, on sa tim plamenom sad može raditi šta god hoće, jer on je za njega praktično njegova vlastita misa, on ga je integrirao u svoj subjektivni univerzum. Za vanjske promatrače, jel, ono što on napravi sa tim plamenom, jednostavno pomislivši, na primjer, da se plamen povećao, da se s plamenom događa ovo ili ono, bilo šta, to će se s plamenom na fizičkom planu stvarno, znači, objektivno i dogoditi. To je zapravo nalik onim koncepcijama holografskog svemira, o nevidljivom svemiru iz kojeg izlazi ovaj vidljivi, pa kad bi nekako ušli iza vela... Pa možemo mogli... reći da jogi na taj način djeluje na uzročnom nivou, jer on postaje praktično bog tog plamena, ako se tako mogu slikovito izraziti. Znači, to je perspektiva iz koje se zapravo mogu objasniti oni anomalični takozvani fenomeni. Da, ovo je jedan način na koji se postižu sidi ili moći, premda naravno postoje i drugi načini. Neće sad svi stati. Ali ovo je možda jedan od najznanstvenijih pristupa. Evo, gospodin Štajduhar, jednom prilikom u našem prethodnom razgovoru zapravo je bilo glavno pitanje kakve promjene čovjek u svom životu događa i što to zapravo znači
istinski jogi, pogotovo u onom smislu da se tu uvijek radi o nekakvom učitelju i nekakvom učeniku. Konkretno, vaš učitelj se zvao Narayananda. Jesam ga dobro izgovorio. Mislim da ću mi otprilike ga malo vidjeti kako izgleda. Možete mi ispričati vaše vlastite iskustva s njim i što vam je to u životu promijenilo? Da, to je bila definitivno najveća promjena u mom životu i najveća transformacija u mom životu. Dakle, ja sam normalno dolazim iz kršćanskog miljeja, iz kršćanskog backgrounda, kršten sam, dakle imam sve te kršćanske sakramente. Međutim, moj kontakt, moj susret sa jogijem, sa istinskim jogijem, dakle Svamijem Narayanandom, je doveo mene do direktnog iskustva. Dakle, sve je bilo preskočeno zbog moje ljubavi prema njemu. I zaista, to je i na emotivnom i na mentalnom, dakle, čitavim svojim bićem, ja sam jednostavno osjetio, to je Bogo čovjek. To je zaista čovjek kojeg tražim. I kad sam došao 82. prvi puta u Dansku, tada se upravo desilo to iskustvo koje mi u stvari... Eto, možete i pogledati svog učitelja. Da, koje mi je bilo presudno iskustvo u mom životu. Ja vjerujem da je to bilo milošću Božjom, odnosno kroz tog potpuno pročišćenog čovjeka, dakle jogija, koji je čitav svoj život posvetio Bogu, da tako kažemo. I dakle, tu bi ja odmah naglasio da joga zaista nema nikakve veze sa vjeroispovješću. Joga je jedan put gdje čovjek iskreno, iskrenim svojim naporom i vjerom, ne vjeroispovješću, nego vjerom, kroz bilo koju vjeroispovijest može doći do tog direktnog iskustva. A koja je važnost učitelja i učenika u takvom sustavu? Sad ću reći. Dakle, da jednostavno dođe do tog iskustva na kojeg smo pozvani u svim religijama. A to je sjedinjenje duše sa Bogom. U kršćanstvu se to zove unio mistika. U hinduizmu se to zove nirvikalpa samadhi. Dakle, sve religije govore o istom. Međutim, zbog nerazumijevanja vjernika, ne njihovih vođa ili učitelja, nego vjernika, dolazi do ratova, svađa i da ne pričam masakara, pokolja i tako dalje. A važnost učitelja je velika zbog toga jer učitelj je u biti svjetlo na putu. Dakle, kako mi napredujemo duhovno, tako ulazimo u sve suptilnija područja. Bilo da se radi o jogi, makar kažem, i u kršćanstvu postoje velike askete, veliki eremiti, dakle pustinjaci koji su praktički isto prakticirali jogu, samo to nisu tako zvali, nego su imali druga imena za istu stvar. I u jednom, dakle, na jednom stupnju duhovnog razvoja mi dolazimo u vrlo suptilna područja uma i tu možemo lako biti zavedeni. U kršćanstvu se to zove da nas može zavesti đavo ili sotona. U biti, to su one poznate tri šestice koje označavaju u stvari niži um. Na grčkom je niži um se zove nous nous i numerološki prevedeno u stvari radi se o tom našem nižem umu koji je predstavljen kao sotona u otkrivenju, kao znači, zvijer koja je u nama. A to je u biti naš ego. Znači, to je jedinom učitelj potreban da razluči tako je. Privid od stvarnosti. I sad, na tom stupnju, kada je zaista ta mogućnost zavođenja, dakle, našeg vlastitog uma može nas zavesti, jer dolazimo u vrlo suptilna skliska područja, tu je učitelj taj koji nas vodi, koji nas naprosto, budući da je on prosvjetljen, da je stigao do kraja puta. Mogli smo reći zapravo potiče na razmišljanje, više nego što. Ne, tu nije stvar razmišljanja, to je stvar jednostavno predanja. Dakle, mi dolazimo u područja gdje čak strahovi nastupaju. Ja bih volio to iskustvo reći koje sam tamo imao, već drugi dan praktički dobio sam poruku od jednog monaha koji je tamo bio da mi je s vami poručio da budem sa drugima u sali za meditaciju. Međutim, nek ne radim nikakve tehnike s kojima sam došao tamo, koje sam prije radio. Ja sam tako sjedio u jednom trenutku, osjetio sam kako mi iz solarnog pleksusa izlazi život. Osjetio sam naprosto da umirem, umiranje. Tada je nastupio paničan strah i u isto vrijeme jednostavno su mi se u umu pojavile neke riječi i iskristalizirala se poruka. Kad se to dogodi, dakle bilo kroz meditaciju, kroz vježbe disanja, da ti disanje gotovo prestane, postane toliko blago i ujednačeno kao da si prestao disati, ne boj se, ostani dalje u koncentraciji ili dalje u koncentraciji, pa čak i ako umreš, imat ćeš oslobođenje. I kad sam te riječi osjetio u sebi, jednostavno kao neki eterični mišić se otpustio i život je dalje počeo isticati van. Ja sam se u jednom trenutku našao u jednom polju čiste svijesti. Naprosto postojao sam samo ja. Ja jesam svijest. To je ono, u biti, to je to direktno iskustvo. Ja sam bio potpuno svjestan sebe.
Dakle, ne sebe kao misli, ne sebe kao osjećaj, kao tijelo, nego naprosto moje istinsko biće. I na to nas u stvari, ja bih to sad zaista htio reći, na to nas poziva Isus kada kaže onaj tko mu je draži život, umreće, a tko umre radi mene, dobit će život. To je, ja sam to u knjizi svoje ovoga malo opisao, jer zaista... U potrazi za izgubljenom srećom. Srećom, da. Mm-hmm. U stvari, radi se o tome da mnoge stvari koje u Bibliji, pogotovo u Novom Zavjetu, pišu, se doživljavaju na različite načine prema percepciji čitača. Dakle, ako je čitač ima određeni stupanj duhovnog razumijevanja, on će na taj način to interpretirati. E, to je inače bilo prilično zanimljivo ovaj opis koji se podudara sa iskustvima ljudi koji su opisivali vlastita iskustva izvan tijela. Da. Prije prvog isto takav jedan osjećaj opisu kao izlaska života, solarnog plexusa, panike, straha, da, koje se onda pretoče u stvarno iskustvo, ili se uplaše pa ga nestane. U svakom slučaju, vratimo se na ovog, postoje znači puno tih vrsta ovog, ja sam pokušao zapamtiti sva ta imena, ali jednostavno nije htjelo ući ovaj kruti mozak. Ipak jedno sam nekako zapamtio. Shiva yoga. I još jedno. Matice nogače. Jedan od oblika joge jest i Shiva yoga. Kako bi razumjeli doktrine ove tehnike, moramo shvatiti i prihvatiti temeljna načela joge općenito. To je univerzalnost svijesti, to je karma i sedmerostruka priroda čovjeka. Kad govorimo o univerzalnosti svijesti, tu smatramo da je svijest univerzalna, sve prisutna, sve prožimajuća i sve moguća. Svijest ima svoju liniju razvoja i Shiva jogom u biti mi transformiramo tu nižu razinu svijesti u višu razinu svijesti. Moramo prihvatiti reinkarnaciju iz razloga da se, jer se jedna osoba jednostavno ne može razviti u jednom životu, ne postoji mogućnost, jer postoji toliko razina svijesti da je to praktički nemoguće. Sedma svrha priroda čovjeka je vrlo važna, zato je postoji niža svijest, to je materija, život i um, onda postoji nadum, postoji blaženstvo, volja i sama istina. Znači, s tehnikom kojom mi sada možemo to je tu nižu prirodu transformirati u višu prirodu, ona se naziva Shiva yoga. Prakticiranje Shiva yoga je relativno jednostavno, zato nam je potreban jedan mali predmet koji se zove linga. Sama linga, ona je magnet, ona istovremeno bazirana je na zakonima elektriciteta i svjetlosti i u alkemiji se naziva kamen mudraca iz jednostavnog razloga, zato što pretvara željezo u zlato, znači nižu svijest u višu svijest. Sama linga u sebi sadrži 4 osnovna principa, znači postoji niža svijest, to je atom, ili svijest o mnoštvu, postoji viša svijest, ili ama, znači koja je svijest o jednoti, i postoji onaj koji je uspio nadvladati to, znači ona središnja točka, to je anil, koji je uspio izići iz tog kruga rađanja i umiranja, znači kruga ovisnosti. Zadnji oblik koji je sadržan u lingi je to je Shiva ili An, i njega se jednostavno ne može objasniti, jer on je transcendentalan, on je apsolutan i on je kozmos sam za sebe. Mehanizam djelovanja linga je u pokretanju našeg unutrašnjeg kozmičkog principa. On se nalazi u pinalnoj žlijezdi, odnosno koja se nalazi u središtu u glave, a otvaramo ga putem gledanja na tu lingu, usmjerenim gledanjem, i je tu nižu energiju pretvorenu mi dižemo gore kroz kičmeni stup, dolazimo do medule oblogate, prelazimo kroz srednji mozak, dolazimo do pituitarne žlijezde i njezinom pojačanom vibracijom ona budi tu pinalnu žlijezdu koja je ta kozmička svijest. Pošto znamo da je duša, individualna duša u ovoj ažni čakri, a kozmička duša da je u pinalnoj žlijezdi, njihovim stapanjem dolazi do blaženstva. Kao i kod drugih indijskih vještina, tajne Shiva joge prenose se s učitelja na učenika. Učitelj
Shiva Yoge, moj učitelj, on je, njegov pun naziv je njegov svjetlost Mahatapasi Shri Kumar Samiji. On je normalno Indijac i upoznavši njega, moj svijet se apsolutno iz temelja promijenio. On ništa meni nije dao, nego mi je samo dao mogućnost da spoznam, da iz neznanja pređem u znanje. Da na jedan najlakši način spoznam tu istinu. On mi je samo rekao put. Sad koliko sam ja želio, toliko sam ja išao po tom putom. Ne samo ja, nego svi koji smo bili kod njega i kojima nam je pomogao. Ono što sam tamo vidio i ono okruženje u kojem je on radio, on je sve sam radio svojim vlastitim rukama, izgradio je ašram za adepte, znači to su najbliži stvoritelju. Sličan hram upravo se gradi u Hrvatskoj. Istu tu stvar mi pokušavamo sad napraviti u Zagorju. Po istim principima gdje radimo jedan zajednički ašram, gdje bi se isto prakticiralo. Od cijelog svijeta on je nama dao da se taj ašram radi kod nas. Sve svoje knjige je dao nama, nekoj maloj Hrvatskoj. I upravo je samo je postavio jedan jedini uvjet, da se u tom ašramu ne smije ništa naplaćivati i da je dostupan svima. Izgradnjom ovoga hrama, udruga Shiva Yoga u Hrvatskoj dobit će jedinstveni prostor koji će sve zainteresirane dočekati otvorenih vrata. Eto, vaša knjiga, to je zapravo ključno pitanje, zove se Biti jogi. Ja ću je dignut ako je uspijem dignut, ona je užasno teška. Kao da je svako od ovih sitnih slova teško nekoliko grama. I tako, u svom slučaju, što to znači biti jogi? Mislim, hajdemo svi biti jogi. Da li biti jogi samo neki čovjek prosvjetljen, nekakav učitelj, ili biti jogi označava nešto? Knjiga je više ovako nekakav sustav filozofija svakodnevnog života, reći ćemo. Što je to biti jogi? Ono, da, kako? Da, bi smo spomenuli da kad jedan prosječan zapadnjak kaže idem na jogu, da on pod tim misli da ide malo protegnuti kičmu, produbiti disanje, naučiti se opustiti. To su sve vrijedne stvari kao priprema za jednu ozbiljniju jogu. I kad smo govorili o sidima, rekli smo da bi se stekle te moći, zapravo je potrebno ući u jedno produbljeno, prošireno, povišeno stanje svijesti u kojem pomisliti zapravo znači doživjeti. U smislu da nema te prividne diskrepancije, tog iluzornog raskoraka između subjektivnog i objektivnog, jer ovaj univerzum je samo projekcija našeg uma. Drugim riječima, univerzum je sinonim za um. I biti jogi je jedno stanje svijesti u kojem ima li to nekakve veze sa kontrolom fizioloških funkcija? U jednom našem prethodnom razgovoru spomenuli ste kako se uglavnom ljudski život vrti oko hrane, spavanja, seksa, evo, ja što zna biti dosta zabavno. Međutim, ja ću ilustrirati to samo jednim primjerom. Naprimjer, Svami Rama je u strogo kontroliranim uvjetima suvremenih znanstvenih laboratorija demonstrirao zaustavljanje rada srca. Znači, to je jedna autonomna funkcija koja normalno nije pod utjecajem naše volje da bi mi sad mogli onak srcem upravljati ko šta možemo, recimo, sa našom šakom. Međutim, to nije glavna svrha ili cilj joge. Recimo da naše uobičajeno stanje svijesti je, uzmimo da je univerzum kao jedna vrsta nepreglednog muzeja u mraku, a naša svjesnost ili naša pažnja ili pozornost je kao krijesnica. I sad mi lutamo od eksponata do eksponata. Jel, umjesto da upalimo svjetlo i pogledamo, da pogledamo sve to odjednom. Znači, tu imamo jednu iluziju vremena. Jel, ono, ovo što sad vidim, to je sadašnjost, eksponat koji sam vidio, to je prošlost. Imamo iluziju linearnog vremena. Jel, drugim riječima, jel, to je naše normalno stanje kad mi prividno onako prolazimo kroz taj prostorno-vremenski kontinuum. Na to pričate inače o prostorno-vremenskom kontinuumu, svemiru, jogi, ima zostavljeno srce. Međutim, u vašoj knjizi ste se dosta koncentrirali zapravo na svakodnevni život. Pitanja kao što su bogatstvo, obitelj, komunikacija, sreća. To znači da biti jogi ne znači, u stvari, zanemarimo sad ovakve, nazovimo to, supermenske moći u svakodnevnom životu.
biti jogi? Što bi to za nas značilo? Pa to je jedan stil življenja. Znači, svi aspekti života su tu uključeni. Joga se bavi svim aspektima života, uključujući naravno i umiranje, smrt i posmrtna stanja. Prema tome, jel, bavi se prehranom, bavi se spavanjem, bavi se seksom, bavi se apsolutno svim aspektima života. Naprimjer, uzmimo kao ilustraciju sanjanje. Jer jogi je sposoban za vrijeme sanjanja bude posve budan, svjestan, lucidan. Drugim riječima, on u snu zna da sanja. Jel to se zove yoga nidra ili jogičko sanjanje, jel, jogički san. Dalje, on ima sposobnost svjesnog i namjernog napuštanja fizičkog tijela. Joga nam isto tako, joga nam omogućava da živimo jednostavno uspješnim životom. Recimo, kao što ste vi rekli na samom početku, umjetniku će pomoći da postane bolji umjetnik. Jer Leonardo da Vinci je u velikoj mjeri slijedio principe joge. Nikola Tesla također. Čini mi se da su vještine komunikacije koje su nam preko potrebno u svakom životu, ako ih pogledamo iz perspektive univerzalne povezanosti. Da, jer pazite, joga se bavi sa pet kategorija postojanja. To je naša okolina, to su drugi ljudi, odnosno naša relacija s drugim ljudima, to je naše tijelo, uključujući naše energetsko polje ili auru, to je naš um. Pod tim ne mislim na mozak, jer je mozak gruba tvar, a um je suptilan, poput radiovalova. Jel, znači, um u ovom fizičkom budnom stanju djeluje kroz mozak. Međutim, jel, svrha zapravo joge je sloboda kroz samokontrolu, da ne budemo robovi tijela i uma, robovi tih koje kakvih poriva, nagona, pa se prejedem, pa ne mogu odoljeti seksualnom porivu, nego da zagospodarimo time. Ili postignemo istinsku slobodu, istinsku sreću, usput rečeno koja je to peta kategorija posljednja kojom se joga bavi. To je taj nefizički ili spiritualni pojedinac, ili možemo reći božanski pojedinac, koji nije tijelo, koji nije um, koji nije ni jedno ime, ni jedna forma, nije masa, nije energija, nije vrijeme, nije prostor, nije postojanje, niti odsustvo postojanja, nije praznina, nije budno stanje, niti sanjanje, niti duboki san bez snova. Jer i vrhunski cilj joge je zapravo stanje totalne slobode, totalne svijesti, to je stanje bezuvjetnog blaženstva, to je, jel, kad smo u svakoj točci vremena i prostora istovremeno, pa nema ni prostora ni vremena. Nema. Međutim, ni žurbe, ni na relativnom planu, jel, što je i moje iskustvo, jogi je sposoban da, znači, cijeli univerzum, cijeli sklop svemira obuhvati svojom sviješću, jel, tako da ne postoji nikakva razlika između ovo sam ja, a ovo nisam ja. Evo sad kad ste spomenuli razliku, gospodine Štajuhor, u svakom pitanju koje sam ostavio iz vaših odgovora se izlazilo te kršćanstvo, te teologije, te ovo. Što zapravo vi nama to želite reći, odnos između joge i kršćanstva? Kakav je to odnos? Je to odnos braće i sestre ili odnos stranca nekakvog došljaka? Ova emisija se zove Na rubu znanosti. Uh-huh. Eto, rekao bi, tamo gdje prestaje materijalna, materialistička, dakle, znanost, koja proučava ovaj svijet na objektivan način, dakle, kroz teleskope, mikroskope i tako, tamo gdje ona prestaje, gdje njezin doseg dolazi do kraja, tamo počinje takozvana duhovna znanost. Dakle, radi se o tome da svaka osoba, budući da smo u tijelu, mi ne možemo poricati fizičko postojanje. Dakle, fizičko tijelo postoji, ali isto tako postoji jedno duhovno postojanje, dakle, naš um, odnosno čitav naš psihički sklop. Joga nije ništa drugo nego naprosto osvještavanje sebe kao potpunog, kompletnog bića. Dakle, i fizičkog i duhovnog, i shvaćanje da fizičko tijelo isto ima tako vijek trajanja, isto kao i naše misli i naše osjećaje. Dakle, čitav put se svodi na to da dođemo do svog istinskog bića, a ovoga poveznica kršćanstva i joge, mogao bi reći, recimo, u tome, budući da sam dosta proučavao kršćanstvo, recimo, Ivana od Križa sam dosta proučavao, koji je naučitelj crkve Bonaventuru, koji je isto naučitelj crkve iz 13. stoljeća. Evo, konkretno, Bonaventura
On je naučitelj crkve i je podijelio taj put na tri dijela u svojoj knjižici De triplici via, dakle trostruki put, gdje isto tako naglašava da prva faza puta je put čišćenja, via purgativa. Dakle, mi se moramo pročistiti svoj um da bi ga mogli opće osposobiti da nešto drugo možemo shvatiti. Vi u punu baču starog vina ne možete novo vino uljevati, morate isprazniti popit. da bi ulili nešto novo. Nakon toga, kada se očisti dakle i tijelo, a tu je joga zaista nenadmašna u tim praktičnim vježbama, kad očistimo i tijelo i energetske kanale i naš um, dolazimo do neke vrste unutrašnjeg prosvjetljenja našeg uma. Dakle, to je on nazvao via iluminativa. I konačno, kada je um prosvjetljen, šta slijedi nakon toga? Slijedi direktno iskustvo. On je to nazvao via unitiva. To je sjedinjenje duše sa Bogom. Dakle, cilj joge je da čovjeka dovede do sjedinjenja njegove duše sa individualne duše, individualne svijesti, sa tom univerzalnom svjesnošću, odnosno s Bogom. Isto kao kod kršćanstva. Ma isto, pa upravo to hoću reći. Međutim, suvremeno kršćanstvo na neki način se učinilo, mi se barem ovako sa strane, ne kao da se boje da se kroz jogu ulazi hinduizam. Ne. I tako se kao predođbe u javnosti. To su predrasude, to su totalne predrasude zbog toga jer ja i dalje ostajem kršćaninom. Međutim, kršćan i kršćanin se razlikuju. Imate kršćana koji nakon crkve, znamo kad izađu iz crkve, jel, i znamo šta rade. Imate hindusa. Kada bi to bio kriterij ko će ući u raj, da li je neko hindus, kršćan ili to, onda vjerujte mi... Moralo bi imati puno vrsta rajeva. Da. Htio bi još samo to reći na kraju, dakle, da se ta predrasuda recimo malo razriješi. Dakle, cilj je taj da mi sebe doživljavamo osobom. Je li tako? Osobom. Vjerojatno. Kršćanstvo Boga gleda kao osobu, gleda na Boga kao osobu. I tu kršćanstvo malo spočitava hinduizmu zbog toga što u hinduizmu, ili ajmo reći u Vedanti, u vedskom sistemu, oni kažu da se tu Boga doživljava kao nekakvu silu, impersonalnu silu itd., što je potpuno krivo. U hinduizmu isto tako postoji Išvara, oni ga zovu Išvara. To je pandan onom što mi zovemo nebeski otac, dakle Bog je osoba. Međutim, Bog je prva osoba. Bog je prva osoba i on je naš izvor, on je korijen. I što mi više uranjamo u njega kao osobu, naša ličnost, personalnost ili ta naša, ajmo reći, osobnost, kako zovemo, se sve više topi, naš ego se topi i sve više se pobožanstvenjujemo. I ono što u kršćanstvu je kraj toga, a to je taj unio mistika, gdje praktički, evo, znamo da je i majstor Eckhart, koji je isto bio kršćanin, i mnogi drugi su doživjeli to jedinstvo sa Bogom i nisu vidjeli razliku između sebe i Boga. Dakle, naša individualna svijest se naprosto toliko proširi da postaje jedno sa božanskom sviješću. Međutim, kada se spusti na relativni nivo, onda je opet svijest na tijela i svega drugo. Znači, cilj je univerzalnost. I tu je joga ostvarila dakle svoju ulogu te univerzalnosti. Jogom, u stvari, mogli bi definirati da je joga univerzalna religija. Ok, o jogima smo do sad uglavnom slušali iz nekakve prve ruke, sad možemo malo za promjenu iz druge ruke ili pak možda iz treće ruke, jer Zrinka Bertović je srela jednog čovjeka koji je sretao jogije. Joga podučava da je ljudsko tijelo omotano s 5 energetskih plašteva, a da tijelom energija prana protiče kroz 72.000 kanalića. Tim sustavom koji nas održava na životu neizravno upravlja 7 čakri. Cilj joge prema Patanđaliju, koji je otac joge zapravo iz 2000 prije naše ere, je taj da se kontemplacijom, meditacijom ili nekom drugom metodom, molitvom i tako dalje, razvijamo od najniže čakre gdje počinje naša svijest prema sve višim čakrama do krajnje Sahasrar čakre. Dok se razvijamo kroz te čakre, one se otvaraju i jogi spozna onaj dio svijeta oko sebe koji ljudi ne percipiraju u normalnom, budnom stanju svijesti. Kraj je samadhi, Nirvikalpa samadhi. To znači kad postajete jedno sa beskonačnim oceanom inteligencije koji vas je zapravo stvorio i iznjedrio ovaj svijet. To je ta Sahasrar čakra i jogi kad dođe do te čakre, onda je prosvijetio, onda je kraj njegove duhovne evolucije. Prema tome, to je zapravo stvarni, pravi cilj joge. Tu jedno leži i glavni razlog razdora kršćanstva i joge. U kršćanstvu se uzdate u lik
Isusa Krista koji će vas spasiti nakon ove fizičke smrti na ovom svijetu. I ovoga, vi zapravo mučite se ovom svijetu, prolazite ovom dolinom suza i tako dalje, da bi tamo vas čekala svjetlost i vječni život. I vi svojom vjerom se predajete u to. Joga zahtijeva da za života, dok ste u ovom fizičkom tijelu, postignete najviše stanje svijesti koje je moguće, odnosno da dođete do nekih duhovnih spoznaja o svijetu oko sebe još dok ste živi u ovom tijelu. Prema tome, to je bitna razlika. I uvijek se joga ponavlja da morate vježbati, joga ponavlja da morate se uzdati samo isključivo vlastito iskustvo i ne prihvatiti nikakvu dogmu ili vjerovanje. Kad neko učenje na zapad dolazi iz sasvim različitog kulturološkog zaleđa, s istoka, ljudi će prema njemu a priori pokazati otpor, jer bi se inače osjećali kao da izdaju svoju vjeru. Da bi se ublažio taj otpor, razni su propovjednici joge razvili više praktičnih zaobilaznih sustava joge, pa je ispalo da se joga poneviše nudi kao niz vježbi za poboljšanje zdravlja. No, to je samo njezin ulazak na mala vrata. Imate recimo ljude poput Maharishi Mahesh Yogija koji je uveo transcendentalnu meditaciju i načinio čak 700 znanstvenih radova. On je vjerojatno najslavniji, recimo tako, indijski jogi na zapadu, i svih tih 700 znanstvenih studija, kliničkih i tako dalje, pokazuje da taj oblik meditacije i prateće vježbe su vrlo zdrave, da pomažu kod niza raznih bolesti, tako da što je sve istina. Ali konačni cilj te joge jest postizanje stanja bez misli, to stanje se zove kozmička svijest, to je kozmičke svijesti, vi više nemate ovoga, nema prekida u svjesnosti, vi ste od 0 do 24 svjesni sami sebe, kasnije rastete prema stanju koje se zove božanska svijest i tako dalje, i ta stvar postaje duhovna. Prema tome, slično i sa drugima sustavima. Tako da, kada su dolazili na zapad propovjednici joge poput sami Vivekananda recimo i tako dalje, oni rani propovjednici, oni nisu toliko marili za to, nisu toliko govorili o zdravlju, zdravstvenim vrednostima joge, govorili su o duhovnosti. Međutim, kad se otpor zapada razvio sprem takvih učenja i tako dalje, onda su novije datuma propovjednici joge, recimo poput Swami Maheshwarananda, Swami G, koji je vrlo popularan u Hrvatskoj, ima nekoliko tisuća sjedbenika i tako dalje, razvijali sustave kao recimo joga u dnevnom životu. On to zove joga u dnevnom životu. On se borio da se to klasira u škole, da se u školama dio nastavnika, dio učenika bavi radi zdravstvenih razloga tom jogom. No glavna razlika među raznim jogijima očituje se u njihovoj tolerantnosti prema zapadnjačkom načinu života. Imate jedan ekstrem, jedna hata joga recimo koja je ortodoksna i koju je zastupao Swami Narayanananda. On je posjećivao Dansku često i tu je napravio zapravo, u Skandinaviji bio vrlo slavan, koji je bio apsolutno ortodoksan. Sve je bilo zabranjeno. Čovjek je morao biti striktni vegetarijanac, nije smio griješiti ni riječima, ni mislima, ničim, prakticirati brahmačariju, to je odricanje od seksa potpuno, apsolutno u mislima, u praksi i tako dalje. Dakle, radilo se o klasičnom jogiju koji nije tolerirao ništa osim monaškog načina življenja. To je bio jedan ekstrem, naravno da takovi ljudi nemaju mnogo sljedbenika. Vi ste imali drugi ekstrem, Rajniša, koji je čak i hapšen zbog nemorala po državama Europe i Americi. On je rekao, znate, u jednom trenutku da zapravo čovjek dogod osjeća potrebu za nečim, bilo to prežderavanje, pušenje, droga, seks ili bilo što, da to treba do te mjere raditi, pretjerivati da mu se zgadi. To je jedan ovako tantrički pristup bio koji je doveo do naravno i ekstremnih situacija. Iako je takav pristup izazvao veliko zanimanje, kao i poveći broj sljedbenika, između ta dva ekstrema postoji mnogo nijansi. Tako neki jogi propovijedaju vrst joge koja donosi zdravlje i psihičku stabilnost uz duhovni napredak, dok drugi isključivo rade na produbljavanju duhovnosti. No, dostizanje najvišeg stupnja produhovljenosti ne jamči i dugo ostanak u njemu, to jest joga ne garantira dugi zdrav život. Kult da jogi ne umiru od teških bolesti je besmislica. To je jedna od besmislica koje su vrlo popularne javno, da oni žive tako zdravim životom da ne umiru od teških bolesti. Ramakrišna, koji je bio jedan od najvećih indijskih jogija svih vremena, umro je sa 50 godina od raka grla, iako nije nikad ni pušio, niti ništa takoga. Swami Vivekananda, koji se smatra da je donio jogu na zapad, umro je sa 39 godina od srčanog udara. Ramana Maharshi, spomenuti, umro od sarkoma, jednog od najtežih oblika karcinoma.
Na kraju, koliko god ova zapadna svakodnevna joga bila od pomoći, činjenica jest da pri rođenju svatko dobije svoju sudbinsku gensku kartu koju još ne možemo nikako izmijeniti. Pa čak ni ako pronađemo, a zatim i slijedimo nekog samo nama primamljivog jogija. Ova joga postaje sve kompliciranije, kompliciranije čim se više o njoj sluša. Jedna od rečenica koju smo čuli u razgovoru s gospodinom Plečkom bila je i starost, porijeklo joge. Često se spominje to ime Patanjali koji je prvi zapisao neke stvari. Koliko je joga u stvari stara, ako to uopće itko zna? Da, mislim, imamo sad premalo vremena da ne možemo baš svaku tisuću godina prepričati. Međutim, recimo, 1921. su engleski inženjeri prilikom izgradnje željezničke pruge u dolini Inda, na području današnjeg Pakistana, su pronašli arheološke nalaze koji govore da se joga prakticirala još prije nego što su Arici iz područja Perzijske visoravni došli u dolinu Inda. Ta invazija Arijevaca je bila negdje oko 1700. prije nove ere. Mislim, novija otkrića pomiču te granice još puno, puno unaprijed. Međutim, mislim, stvar je o tome da recimo, kad govorimo o povijesti prirodnih znanosti, mi ne govorimo o povijesti prirodnih zakona, nego o tome kako i kada su se pojedini pripadnici naše civilizacije mogli smo sjetili starih principa koji su već bili poznati. Kada su otkrili određene zakonitosti. Slično je i s jogom. Znači, joga nema početka, neznanje nema početka, svemir, masa, energije, vremena i prostora nema početka, univerzum imena i formije bez početka. I slično tome, jel, jogu kao sredstvo za uklanjanje vela neznanja koje je uzrok patnje, mada su ovi jogi spomenuti kao Ramakrišna, Ramana Maharshi i da ne spominjem sad dalje, fizički gledano patili, oni su sve vrijeme prebivali u blaženstvu svog vlastitog bića, znači u jednom nepomućenom postojanju, u jednom bezuvjetnom blaženstvu koje se u jogi naziva ananda. Jer neznanje nema početka, joga koja je sredstvo za eliminiranje mraka neznanja također nema početka i neki su već otkrili jogu, a za većinu povijest joge tek treba počet. Za neke to bi moglo biti u dalekoj budućnosti. A za naše gledatelje za možda je možda dan moglo već biti, počeo. Možda bi to moglo biti sad, evo, uskoro će proći jedna adresa, pa koga zanima, kome nije sve to dosta komplicirano, tu je famoznih tri dupla V. Za kraj, gospodin Štajhor, po vama, koja je zapravo praktična implikacija joge za naš svakodnevni život? Ne želimo biti sveci, ponekad nemamo ambicija da se baš sjedinimo cijeli sa bićem, eto, živimo nekakve živote bolje, gore, lošije, svaki na svoj način. Što je zapravo ono što nam može joga nekako u tom životu nama dati? Zavisi šta tko želi. Dakle, joga je jedno ime kišobran za toliko toga. Dakle, ono što je najbitnije, to je da jednostavno čovjek sluša sebe, svoje unutrašnje biće, da slijedi neku svoju savjest. I ako mu joga može u bilo kom smislu pomoći u njegovoj vlasti, to je religiji, u vjeroispovijesti, da slijedi. Moj apel je taj da ljudi koji bez obzira kojoj denominaciji, kojoj religioznoj skupini pripadaju, da razvijaju ljubav i toleranciju jedni prema drugima. Dakle, jednu čistu ljubav, jer jedan jogi, bez obzira što je Hindus, on voli. Recimo, naš učitelj je nama govorio, dakle, ostanite u svojoj vjeroispovijesti, ali shvatite srž vaše vjeroispovijesti, što je suština, i idite do kraja u svojoj vlastitoj religiji. Dakle, on nas nije htio preobratiti na hinduizam ili na nešto drugo, nego ostanite tamo gdje jeste, ali zaista slijedite to iskreno, kao što je Isus govorio Židovima. Židovi su imali Mojsijev zakon i kad je Isus došao koji je bio njihov, oni su rekli, mi ne znamo tko si ti, mi imamo svog Mojsija. Te on je rekao, kad bi vi slijedili Mojsija, onda bi znali tko sam ja.
Jer kao recimo na Renanda uzmimo ovoga, on, recimo kršćani, ortodoksni kršćani koji zaista po meni malo fanatično promatraju stvari, puni su predrasuda, rekli bi takvoj svetoj osobi mi ne znamo tko si ti. Makar on živi zaista potpuno kao što je Isus živio, mi ne znamo tko si ti, mi imamo Isusa. Ali oni će i dalje činiti grijeh i tako dalje i neće prihvatiti osobu koja ih može inspirirati. Na Renanda je i Vladu je mene izuzetno inspirirao na našem duhovnom putu i nikad nije tražio da se preobratimo, nego da ostanemo ono u čemu jesmo. I recimo kad se toga sjetim, tih dana jednostavno suze mi počne teći jer to ide iz istinskog bića. To zaista religija kao forma neka nema mjesta nikakvog. Dakle, moj zadnje, recimo, zadnja rečenica bi bila da težimo da prevladamo. Da prevladamo, dakle, sve predrasude kojima robujemo, da idemo prema ljubavi koja je univerzalan princip, koja je prisutna u svim religijama, da se toleriramo. Ljubav i svemir su možda beskonačni, bezgranični. Emisija nije 60 minuta i to je to. U svakom slučaju bilo bi to sve. Hvala Vladi i Željku na sudjelovanju, na prosvjetljenju što više. Teško je ove sitne sate biti jogi, možda biti grogi. To da, to mi uvijek dobro išlo od ruke. Što se tiče ovog prvog, to počinjem sutra. Čini se dosta zdravo i korisno za život. A vama želim laku noć.